kako ući u svoj izgubljeni raj, kako se vratiti u raj. Dakle, to je ono što smo u duhovnim vježbama obrađivali, što smo poslije dvije emisije obradili i mnogi mi od vas pišu da im je to neizmjerno pomoglo, da su sretni zbog toga. Kako dakle osloboditi se vezanosti uz vanjski svijet koji nije tvoj? Kako ući u sebe i tu u sebi naći bogatstvo? Jer sve ono što ti imaš, sve ono što možeš biti, to je u tebi. To nije izvan tebe. Nije na fakultetu ono po čemu ti možeš postati velik. O ne. Nego po onom što ti upiješ s fakulteta. Nisu šljive vani, izvan tebe, one koje ti mogu pomoći, nego šljiva koje uđu u tebe. Koje najprije prepoznaš kao nešto što je dobro za pojesti, a onda uzmeš. Dakle, ni novac koji imaš, dok je vani, šta će ti, gazit ćeš po njemu. Ali kad ti novac poznaš kao nešto čime možeš pomoći siromasima, novac kao nešto čime možeš sebi nabaviti nešto, svojoj djeci, svojoj obitelji pomoći. A kad ti to znaš, e onda ćeš upotrebiti novac. Dakle, vanjski svijet tebi ništa pomaže ako u tebi nije znanje, moć, veličina. Prema tome sve zavisi onome što je u tebi. A gdje je problem? Što smo mi izvan sebe. Naše oči su toliko snažne da nam ne daju i ne daju da ne gledamo stvari oko sebe. I stalno gledaš sada radio koji pred tobom, ljude možda pokraj tebe, gledaš stolac, stolicu, klupu, stol, gledaš ormare, gledaš zidove, gledaš slike. To te rastresa. A biti rastrešen to je najveći grijeh zapravo čovjeka. Jer biti rastrešen znači zaboraviti stvari, znači otići od stvari, otići od bogatstva. Biti rastrešen znači ne vidjeti biser koji stoji ispred tebe, preći preko njega ili ga pregaziti i pogaziti. Biti rastrešen znači načiniti teške grijehe da uopće ne vidiš da si to učinio. A oči nas rastresaju. Stalno nas veže uz stvari, uz predmete, uz slike oko nas i ne daju nam natrag u naše srce. A onda su uši, pa čuješ onda ljude, pa slušaš radio, pa otvaraš radio, pa trešti glazba, pa onda slušaš pametne neke nagovore, pa onda slušaš ovo, pa slušaš ono. A to što je vani neće ti pomoći. To što netko govori neće ti pomoći. Tek ukoliko bar jednu rečenicu ti u sebe uvučeš, pa o njoj razmišljaš, sad to postaje tvoje. E sad će ti to koristiti. A možeš slušati prekrasne govore, možeš iza toga pljeskati. Nikakva korist od toga. Sjetite se da dobre propovede su samo one koje ne možeš pohvaliti. Kad ljudi izlaze iz crkve i šute, obore glavu i razmišljaju. To je dobra propoved. To znači da su čuli, upili su, to postaje njihovo vlasništvo. U njih ulazi, a to je bogatstvo. A kad on izlazi iz crkve, kaže, o što je dobro propovedao naš župnik. I kad mogu reći drugima, o naš župnik svaki put dobro propovjeda, to znači da je loš župnik. To znači da ih zabavlja. To znači da ih ostavlja vani. Da ih ne vuče unutra, a to je najgore u životu. Jer ono što mi moramo u životu napraviti, to je vratiti se u izgubljeni raj. A taj raj, rekao smo, nije negdje ovdje izvan nas, taj raj je u nama. Taj raj je u tvojoj osobi, taj raj je u tvojoj savjesti, u tome životu, u tvojoj umu, razumu, dakle, u svemu što je tvoje, što su organi tvoje duhovne duše, u svemu onome gdje si ti, tvoje jastvo, to sam ja, e to je tvoj raj. I kad uđeš u taj raj, napućeš otkriti, pa tu je Isus po pričesti u meni. Pa ja, moje tijelo je čak hram Duha Svetoga. Te ćeš otkriti što presveto je trojstvo u meni. Otac po krštenju, Sin po svetoj pričesti, Duh Sveti po krizmu. Pomoliti čitavo nebo u meni, to su anđeli, to je Gospa u meni. Pa sve je u meni. Što znači treba napraviti? Samo ući u sebe, pronaći vrata kojima se to ulazi u svoju dušu. Kako možeš ti vidjeti sebe, svoj um, svoju slobodu, svoj svijest, svoje sposobnosti, talente? Kako da to otkriješ? Kako da uđeš unutra i vidiš to bogatstvo i onda se obogaćuješ još više? Kako zapravo da uđeš, vratiš se u taj svoj raj i onda uživaš? Jer možeš uživati samo u onome što je u tebi. Zašto ne možemo uživati u hrani? Jer hrana uđe samo u naše tijelo, a naše tijelo nije naša duša. E, poštovani slušatelji. Time što hraniš svoje tijelo, ti hraniš nešto što moraš svući kad ideš sa zemlje.
Sve to što si pojeo, sve te užitke koje si imao u tijelu, užitke, dakle, seksualne, od alkohola, od droge, sve užitke od igre, od zabave, od koje čega drugoga, od jela, pića i svega drugoga, sve to ti ostavljaš, to mi pokapa u grobi, to tamo trune. To nisi ti, to nije tvoja duša, to nije tvoje bogatstvo, tijelo tvoje nije tvoje bogatstvo. Ono ti samo služi kao traktor, auto, bicikli, cipele i tako dalje. To je tvoje tijelo. I tvoja duša je glavna. I kao što ćemo cijelu prirodu imati u nebu kod uskrsnuća, tako ćemo i tvoje tijelo imati. Ono će poslije doći tek tebi, ali bit će produhovljeno i onda nećete više zarobljavati. A sad je tijelo užasno zarobljava. Tijelo tlači dušu, kaže knjiga mudrosti. Tijelo je opasno. I zato, dakle, naše oči nas tlače, ne daju nam. Uši, oči, slušat, staro, nešto drugo. Tlačete. Želudac i crijeva te tlače i ne daju ti jednostavno da budeš slobodan. Te onda, ne znam ja, lažni užici, lažne nekakve želje koje traže da budeš bogat, da kradeš, da budeš korumpiran, da skupljaš blago. Da moraš imati 100 krava, ali samo ih vidiš u kunama, da ih prodaš. Užas. Da imaš peradarsku zadrugu, da imaš toliko toga, imaš svinja, imaš svega i svačega, konja, imaš zemlje, ne znaš kućeš s njom, a samo misliš na to, to će se pretvoriti u kune. U što je to tužno. Zauživaš u tom bogatstvu, svakoj kravi, konju, svinji, kokoši, piletu. Hu, mama mija, kad bismo to znali, poštovani slušatelji, koliko mi bogatstvo ostavljamo, a krivo, šta će ti mrtva kuna, reci ti meni? Možeš ti za kunu spasiti svoj život? Aj, reci mi. Možeš li kupiti nešto što će te učiniti sretnim? Ajde, reci mi. Za kunu možeš kupiti samo što je za želudac, a to ostaješ u grobu. Prema tome, kune su za grob, a ne za život. Osim ako kunu daš nekom siromahu. Ajde, de. A to je tako malo. Uglavnom, sve drugo je za tebe i za ono što ide u grob. Za kunu ne možeš kupiti ni dobrotu, ni ljubav, ni čestitost, ni zadovoljstvo. Ne možeš kupiti ni smijevnost, ni hrabrost, inteligenciju, ma kakvi, ni dostojanstvo. Ne, svi te preziru radi toga. Kako ući u tu unutrinju, dakle, svoga vlastitog bića? Sjetimo se, dva teška stražara stoje na vratima toga našeg raja i naše duše. Jedan se zove patnja, a drugi se zove užici. Patnja ti ne da da misliš na duhovno. Patnja te stalno muči. Sad te muči ova bol. Pa misliš kojom ćeš liječiku, koju tabletu, šta da radiš, što trebaš uzeti. A onda ti ta patnja, osobito kad počne mučiti i brigu, pretvori se u brigu. Brigu za želudac, brigu za djelo, brigu za kuću, brigu za djecu, brigu za ovo, brigu za domovinu, brigu. I ti nemaš vremena za sebe. I taj stražar ne da, samo ne smiješ ući unutra. Ne, vani, stoji sa plamenim mačem, kaže knjiga Podstanka, anđeo, arkanđeo, stoji sa plamenim mačem da ljudi ne mogu ući unutra. Tek kad se odrekneš svijeta i kada prihvatiš svoju bol i patnju i bolest i kad prihvatiš da smiješ biti i siromašan i ne imati, izgubiti i sve drugo na svijetu, smijet biti bolestan i jadan, kad to prihvatiš, tada zapravo si slobodan i tek tada ulaziš u sebe i tad će početi tvoje bogatstvo. Jer tad si se oslobodio lažnog bogatstva, a ušao ono što je tvoje i što je pravo i što je vječno i neizgubivo. Tu je tajna. Dakle, jedno su boli i patnje, bolesti, starost, razne reume, artritisi, muke i tako dalje, boli, glave i svega i svačega, brige za djecu, za ovo, za sebe, za sve. Strah i strahovi tje skobe, hoće li potres, hoće li potop, hoće li ova zima biti prejaka, hoće li imati dosta ugla, hoće li biti plina, hoće li imati dosta penzije, hoće li... I to se odvodi i držite vani, držite u izagranstvu, držite u progonstvu, držite u patnji. I ti se ne možeš vratiti, samo osjećaš da nemaš pravo na nebo. I zato se ljudi tako muče da vjeruju da će doći u nebo. Niko ne vjeruje da će u nebo. Svi kaže, o čistilište, opakao, ba ja sam zapakao, ja sam zao. Još da smo bijedni.
Pa kad ćeš shvatiti da Bog tako rado oprašta? Ali kad ćeš shvatiti da ovaj svijet u kojem živiš nije tvoje bogatstvo i nije tvoj spas i nije tvoj život? Ti se ne spašava život. Još nitko ni spasio hranom, odijelom, igrom i svim drugim, dakle karijerom, politikom i drugim, nije spasio svoj život, život vječni, ali ni život zemaljski. Ne, time se to ne spašava. Niko još nije ni liječnicima, ni lijekovima, ni bolnicama, ni jelom, ni pićem spasio svoj život. Ni zemaljski, shvatite, a pogotovo ne nebeski. Prema tome treba ući u tu dušu, a bol i patnja i strah ne daju. Drugi stražar se zove užitak, zadovoljstvo, karijera, imati, a ne biti, imati što više, skupljati, čeža da te ljudi hvale, da ljudi te gledaju kao nekoga koje je božanstvo, da ljudi o tebi žele napisati čitave romane, da žele napraviti kipove tvoje, da žele tebi pisati, da te žele hvaliti. To je druga teška, teški stražar koji ti ne da da uđeš u svoju vlastitu dušu. To su užici gdje ih ti vani držiš i očekuješ vani od ljudi, od stvari, od novca, od imanja, od ono što si korupcijom ukrao, očekuješ da ćeš nešto biti i imati. To su vani laži koje ljudima postavljaš. Bilo da si gdje god u javnom djelovanju, u politici, u znanosti, u kulturi, u vojsci, u školi, bilo gdje da si, svugdje možeš lagati, lagati i lagati samo da bi sebi nešto donio. Svugdje možeš ljenčariti samo da bi sebi nešto donio. I to su onda, dakle, sve stvarnosti, jednostavno gubiš sebe. I nikada nemaš vremena ni pomisli da bi se trebao vratiti. Opće ne dolazi nam do svijesti, poštovani slušatelji, zbog ova dva stražara, da se ikad vratimo k sebi i da opće razmislimo da je zapravo raj u nama, ne u prirodi, u nama, u tebi, prijatelju. On nije daleko tu, u tebi. Pazite, raj. Raj zemaljski, pazite, najprije. Raj zemaljski, to je ono što su zapravo imali, što imao Stari Zavjet. Izraelci su trebali ući u obećanu zemlju gdje će imati svega, gdje teče med i mlijeko. Oni su imali zemaljski raj, zemaljsku domovinu. Znači, kršćani, crkva imaju nebesku domovinu. A to je, dakle, kad uđeš u taj zemaljski raj, u sebe, u svoju dušu, u svoj intelekt, tu na zemlji uđeš u to, sada ulaziš u raj. A to još nije spas. Spas je ući u nebo. A nebo, to je biti dionik božanske naravi. Jer u raj su ušli pravednici Starog Zavjeta, ušli su u sebe i postali pravedni. Ali su oni čekali u pretpaklu, nisu mogli u nebo. Spasanje koje je donio Isus Hrist, otkupljenje, to je nebo. Da postanemo kao Bog. Tamo smo gdje je Isus, tamo smo gdje je Gospa. To je nebo. Raj i nebo nisu jedno te isto. Raj i kraljevstvo Bože nisu jedno te isto. O ne. Kraljevstvo Bože je, dakle, ono gdje treba se obratiti, obrati se. Obrati se i prihvati svoj križ. Obrati se i nemoj gledati u blago koje je ispred tebe u svijetu. Zatvori oči i gledaj blago u sebi. U tebi je sve bogatstvo. U tebi je sam Bog. U tebi je čitavo nebo. U tebi je čitav raj. U tebi su sve sposobnosti da se napraviš bogatim, vrijednim, dragocjenim, sposobnim. U tebi je sve to. Ne izvan tebe. Evo, dva stražara ne daju. Kako svladati ta dva stražara? Prvog, dakle, sa patnjom svladam onda kad kažem, pa neka trpim. Pa šta onda? To uopće nije važno. Meni je važan raj. Meni je važna moja nutrina. Meni je važan moj spas. Ja ću biti slobodan. Ja ću biti velik. Ja ću biti Boži čovjek. Prihvatiti križ. To je prvo čime svladavate tog prvog stražara. I on se lomi, pada pred vašim nogama, a vi ulazite. A drugog stražara, tako da se odrečete. Obraćenje. Odreci se. Ne, ne trebam ništa. Odričam se kuće, odričam se imanja, odričam se svojih ljudi i obitelji, odričam se svega što ja imam i odijela i hrane, odričam se toga da budem neko i nešto, da budem glasovit, odričam se karijere, odričam se
toga posla, odričem se, odričem, neću da išta vlada sa mnom. Odričem, odričem i odričem. Odričem se konačno i to da hoću spasiti svoj život, da meni važno, da se trudim, da što duže živim. Odričem se, ne mora, mogu odmah umrijeti, pa šta onda? Dakle, kad se odričemo, onda je vrlo važno mislite da time ne gubimo svijet i sebe, nego onda tek dobivamo. Jer kad se ne odrečeš vanjskog svijeta, tada te on zarobljava i ti zbog toga mimoilaziš nebo i raj. A kad se ti odrekneš prirode svijeta i svega zemaljskog svoga tijela i svih njegovih užitaka, tada si slobodan, ulaziš u sebe i tad si spašen. I tada imaš onda sve. Zato Isus kaže, tko se odreče svega, pa i vlastitog života, stostruko će primiti već na ovom svijetu. I žena, i djece, i njiva, i kuća, i imanja, dakle, i braće, i sestara, i napokon život vječni. Stostruko već na ovom svijetu. E tu je ta tajna. Zato rijetki razumiješ što znači odricanje. Ljudi misle da odrece znači izgubiti ovaj život, ubiti sebe, napravi suicid. Ovo, to je glupost. Isus je daleko mudriji. Zato što je evanđelje cijelo paradoksalno, pazite, a ne kontradiktorno, zato ljudi ne razumiju evanđelje. Paradoks je u tome da kažeš, kad se ja odrečem sebe, tada ja dobivam sebe. To je paradoks, a to nije kontradikcija. Jer ja, to je moje tijelo, ja se toga odričem. Robovanje tijelu, prirodi, svijetu, ljudima. Kad se ja toga odreknem, tada sam ja u sebi, u onome što je Bog u meni stvorio, ono što je veliko i svemoćno, tada time ja raspolažem. Tad sam zapravo, tad imam sebe. I tad ja upravljam svojim tijelom, tada ja gospodarim prirodom, tada ja mogu imati veliko bogatstvo, ali ne robujem ničemu. To je paradoks. Zato ljudi to teško shvate. I kada im ja kažem, pazite, u nebu ćemo svi biti aktivni, tamo niko ne spava. Tamo niko ne miruje. Ne, tamo se stalno razvijamo. Tamo svi rade. Jer Isus kaže, otac moj radi. I ja radim. U nebu se radi. Svi ljudi misle da tamo se spava. I zato kaže, Isus je rekao onoj Jajrovoj kćeri, ona spava. Ma Isus je nešto drugo mislio. Ili kažu, mi kažemo, pokoj vječni darim gospodine, znači mirujte, spavajte. Pokoj vječni darim gospodine. Idite u miru. O ne, to je vječni mir. A mir znači da nemam s Bogom nikakve trzavice, da nemam straha od Boga, da sam pomiren s njima, to je nešto sasvim drugo. To je spokoj. I zato što imam taj spokoj, taj mir, zato mogu raditi i zato mogu s Bogom surađivati i sa svim ljudima. Zato što sam pomiren sa svima, nema meni grijeha, nema zla. Zato je vrlo lako, dakle, da ne shvatite ništa. Ili kad sam rekao u duhovnim vježbama da mi pri smrti svlačimo svoje tijelo, nemamo tijela. Onda me jedna osoba pita, ja, a kako ćemo onda uskrsnuti ako nemamo tijela? Svukli smo ga i nemamo ga. O ljudi, braću, ti si svukao tijelo, ostavio ga ovdje. Ali u času uskrsnuća da ćeš ponovno to tijelo dobiti, ali sad uskrslo, preobraženo, produhovljeno, koje može biti s tobom u nebu, a to nešto drugo. Dakle, ne ovo fizičko, nego, rekao bih, gotovo isto fizičko, ali preobraženo. Osim toga neće biti ni to isto fizičko. Zamisli, ako si pokopan u jedan grob, istrunuo si. Iz tebe, dakle, koji si postao zemlja, izraste, ne znam ja, izraste trava. I zamisli, dođe krava i pojede tu travu. I zamisli, meso te krave sada pojede, ne znam, neki čovjek. Zamisli, atomi koji su iz tvoga tijela došli su najprije u travu, pa u kravu, pa u čovjeka. I reci mi, kad uskrsne, ko će imati pravo na te atome? Zato smo smiješni. Rekao bi jedan prijatelj, a šta ti misliš, da će ja valjda kad uskrsnem imati, kaže, atomi od Šar planine? Ja hoću one koji su bili. Pa rekao, čovječe Bože, a kad si bio mali, pa si imao 3,5 kile, a sad imaš 80 kila. Reci mi, koji su to tvoji atomi? Oni koji si imao 3,5 kile ili ovi koji si dodao sada sa 80 kila još? Koji su tvoji atomi? Kako vam reći da su tvoji? Moji su atomi svi oni koji ću ja, kad uskrsne mogu ja od bilo koje materije sebi napraviti tijelo, uzeti. Čim ja nešto učinim svojim, to je moje tijelo.
Kao što imate toliko vesta, toliko kaputa, toliko, ne znam ja, šalova koje možeš kupiti, zar ne? Ali ono koje ja uzmem, to je moje, to je sad moje. Tako isto, materija, bilo koju obučeš, ona je tvoja. Evo, poštovani slušatelji, malo i teologije na kraju, da shvatimo kako uskrsimo, će nešto sasvim drugačije kako mi to primitivno mislimo. I kako ono što Isus govori, nešto genijalno. Isus je ustanovio i utemeljio Evropu, sami ste, to je genijalno. Kao čovjek utemeljio crkvu i crkva ga slavi. Kao čovjek utemeljio Evropu, znanost, kulturu, civilizaciju. Spojio um i razum. Genijalno napravio Evropu koja je cijela kršćanska. Od Evrope napravio da cijeli svijet uživa u znanosti, tehnici, tehnologiji, medicini koju Evropa pravi. Evropa je od Isusa. E, Isus je naučio da, nas je naučio da u svemu u prirodi imaju energije koje možeš koristiti. Da se možemo njima služiti. Zamislite kako je generalno, kako je dobro biti s njime. Promislimo malo o tome.